Svake godine od 1. do 7. kolovoza obilježava se svjetski tjedan dojenja s ciljem poticanja rodilja na dojenje i unapređenje zdravlja djece. U Karlovcu je prošle godine i formirana grupa potpore dojenju koju vodi patronažna služba, a odaziv majki je velik. Dojenje i njegove prednosti za djecu su tema o kojoj se često govori, no uvijek je dobro reći da je upravo dojenje najzdraviji način prehrane. U svakom slučaju vi možete u životu imati izbor da ćete biti, ne znam, vegetarijanac ili makrobiotičar, a za djecu nema izbora. Dojenje je to i točka. Grupa potpore dojenju u Karlovcu je izazvala toliki interes da su u jako kratkom vremenu formirane čak dvije. Mame su jako aktivne, one su uključene maksimalno, dovode nove članove i stvarno je super. Svaki sastanak grupe ima određenu temu, primjerice noćni podoji, dojenje i ljetne vrućine, poteškoće i dobrobiti dojenja, ali osim razmjene iskustava, mame se upoznaju i stječu nova prijateljstva i uz stručnu pomoć rade na rješavanju problema. Svaki prvi ponedjeljak i prvu srijedu u mjesecu ovdje na prvom katu Domu zdravlja imamo sastanke u 11 sati. Ono što je ovaj mjesec malo drugačije, i prošli mjesec je bilo, imali smo sastanak na Otvorenome, na Foginovom, 2.7. i tako planiramo i ovaj mjesec kolovoz, 6. u 18 sati. To bi bio sastanak za obje grupe, a ja pozivam i mame, i bake, i prijateljice, i svi oni koji žele dati podršku dojiljama i koji imaju neki savjet koji su, ne znam, iskustvom stekle ili su negdje čule, da dođu, da razgovaraju, da pomognu mamama koje su na početku da prebrode svoje poteškoće. Jedna od voditeljica grupe potpore dojenju Ivana Francišković-Orlom dala je zadatak mamama u tjednu dojenja. Moraju opisati neku početnu teškoću s kojom su se susrele kad su počele dojiti i objasniti kako su je riješile. Sve će biti objedinjeno u edukativnoj brošuri koju grupa želi izdati za prvu godišnjicu postojanja u studenom. Ono što je još grupa pokrenula i što nam se čini kao jedinstveno za grupe za potporu dojenja u Hrvatskoj je to da došli smo do zaključka da kako je godinama bilo, znači u prošlosti, dojenje najjednostavnija, najbolja, najjeftinija vrsta prehrane i onda je to negdje iščeznulo sa suvremenim načinom života, da jednostavno ne odgajamo generacije koje će biti majke, koje će biti dojilje. U tom smislu htjeli smo približiti već od najranijeg djetinjstva populaciji dojenje kao ne mogu reći najbolji izbor prehrane, nego jedini izbor prehrane za djecu. Znači, to je to. Nema razmišljanja o nečemu drugome. Ivana Francišković-Orlom napisala je i tekst za slikovnicu koja bi trebala biti izdana kad se prikupe financijska sredstva s ciljem da se od mladih nogu nauče prednosti dojenja. Poruka je, nijedna majka nije požalila zato što je dojila. A puno puta čujemo komentare, prvo dijete nisam dojila, ali drugo sam bila pametnija. Znači, svaka mama koja je uspjela prebroditi te poteškoće, prvo je pobjedila, a drugo je sigurno donijela svom djetetu najbolje i imala osobno zadovoljstvo i osobnu pobjedu u dojenju. Patronažna služba trenutno provodi istraživanje koliko majki doji nakon navršenih 3 mjeseca života kako bi se dobili jasniji podaci kakva je situacija u Karlovcu. Ako se želite priključiti grupi za potporu dojenju, detalje možete potražiti na Facebook stranici Patronaže Karlovac te na web stranici Doma zdravlja i na broju 091 614 9095. Sve mlade majke pozvane su da se priključe radu grupe.